Sveti otac primio je u audijenciju diplomatski zbor akreditiran pri Svetoj stolici. Između ostalog, papa se u svom obraćanju osvrnuo na zdravstvene, gospodarske i društvene posljedice pandemije te potaknuo na pronalaženje rješenja za beskonačne sukobe i za dobro migranata. U svom dugom govoru koji je papa održao pred diplomatskim zborom, osvrnuo se na razne teme. Pandemija i njezine posljedice na zdravstvenoj, društvenoj i gospodarskoj razini, te pristup liječenju i cjepivima. Posrednički ratovi, ratovi u Siriji, Jemenu, Ukrajini, Južnom Sudanu, kao i opasnost od poništavanja kulture i jednostranog mišljenja, odgovornost u odgoju i nedostatak posla, briga o zajedničkom domu i fenomen migracija. Govoreći o pandemiji koronavirusa i cijepljenju, kazao je kako cijela situacija zahtjeva višestruko zauzimanje na osobnoj, političkoj i na razini međunarodne zajednice. Svi smo odgovorni za brigu o svojem zdravlju, a to znači i poštovanje zdravlja onih kraj nas. Upozorio je na sve ideološke protivnosti koje priječe mirnu kampanju cijepljenja. Cjepiva su, kako je rekao, sigurno najrazumnije rješenje za sprječavanje bolesti. Potaknuo je međunarodnu zajednicu zauzeti se za jednak pristup osnovnoj medicinskoj skrbi i cjepivima u svim dijelovima svijeta. Papa se također prisjetio događaja, putovanja i audijencija sa šefovima država i vlada koji su obilježili prošlu godinu. Govoreći o Grčkoj i migrantima s kojima se susreo na otoku Lesbosu, istaknuo je kako pred tim licima ne možemo ostati ravnodušni i ne možemo se zakloniti iza zidova i bodljikavih žica pod izlikom zaštite sigurnosti ili načina života. Stoga je istaknuo konkretne akcije za izbjeglice. Prihvat, zaštitu, promicanje čovjeka i integraciju. Istaknuo je kako se ni od koga ne može tražiti ono što nije u stanju učiniti, ali velika je razlika između prihvata u ograničenoj mjeri i potpunog odbijanja. Potaknuo je Europsku uniju na uspostavljanje unutarnje povezanosti u upravljanju migracijama. Migracijsko pitanje, kao i pandemija i klimatske promjene, jasno pokazuju da se nitko ne može sam spasiti, već su svi izazovi našeg doba globalni. Potrebno je vratiti osjećaj našeg zajedničkog identiteta jedne ljudske obitelji. U obraćanju je naglasio hitno potrebnu brigu o našem zajedničkom domu, koji trpi zbog stalnog i neselektivnog iskorištavanja bogatstava. 2022. godina je još jedna bitna godina za jačanje zajedničkog djelovanja u vidiku sastanka koji bi se trebao održati u studenom u Egiptu. Međunarodna zajednica hitno treba pronaći rješenje za beskonačne sukobe, napomenuo je papa. Na kraju se osvrnuo na obrazovanje i rad, te na slučajeve zlostavljanja. Izrazio je veliku žalost zbog odgojnih mjesta kao što su župe i škole gdje je bilo zlostavljanja maloljetnika, koja su ostavila ozbiljne psihičke i duhovne posljedice na žrtve. To su zločini za koje mora postojati čvrsta volja da ih se razjasni, razmatrajući pojedinačne slučajeve kako bi se utvrdila odgovornost, zadovoljila pravda za žrtve te da se slična zlodjela ne bi ponovila u budućnosti. Blagdan krštenja Gospodinova vjernicima katolicima označava završetak božićnog vremena. Na taj dan diljem svijeta slave se svete mise, pa je tako bilo i u Solinu, gdje je u Bazilici Svete obitelji euharistijsko slavlje predslavio nadbiskup Marin Barišić. Isus, kako Ivan reče, krštava vodom i Duhom Svetim. Što znači Duhom Svetim? Evo, pročistit će srce unutra ono što je nemoguće nama. To Gospodin u svojoj milosrdnoj ljubavi želi pročistiti. Spušta se toliko do dna da bi nas mogao visoko uzdignuti. U homiliji je monsignor Barišić govorio i o važnosti krštenja. Krštenjem nas Gospodin nanovo stvara. Sinovi smo i kćeri Oca Nebeskog i to je dostojanstvo koje nadilazi sve naše uspjehe i titule. Evo ovdje se nalazimo na povijesnom mjestu pokrštavanja Hrvata. To je povijest, to je arheologija, ajmo reći tako. Ali ovaj naš datum, on nije arheologija, nije povijest, on je stvarnost, on je dinamika, on je života.
A dogodilo se da ovaj oganj Božje ljubavi mi smo ugasili. I nažalost ima danas puno ugašenih kršćana. Kršteni da, ali život je to ugasio. Nažalost, mnogi ne znaju datum svog krštenja, čak ni kuma ili kumu. Krštenje je jedan od najvažnijih događaja u životu kršćanina i trebalo bi ga obilježavati svake godine. Stoga je nadbiskup Barišić vjernike pozvao da zajedno obnove krsna obećanja. I mi imamo pravo reći Bogu, Oče, jer nam je dao svoga duha. Dao nam je duha koji nam čisti srce, daje nam neizmjerne dimenzije, daje nam da možemo živjeti jedan novi život. Plod duha su, evo, praštanje, mir, ljubav, solidarnost, dobrota. Evo ove plodove duh u nama stvara. I doista kad bi bili svjesni tko smo i što smo, onda vjerujem da bi život, društvo i svijet izgledali potpuno drugačije.